Vlada Tuzlanskog kantona danas je razmatrala i prihvatila informaciju radne grupe o postupanju u zaštitu djece sa poremećajima u ponašanju. Problem smještaja ove djece odgovornost je kantonalnih vlada. Sudeći po svemu, Tuzlanski kanton biće među prvim kantonima koji će riješiti ovaj problem. Naime, postignut je dogovor sa humanitarnom organizacijom SOS Dječja sela. Ova organizacija ustupila je svoj prostor u Tuzli, koji će biti utočište djeci sa poremećajima u ponašanju. Kada govorimo o djeci sa poremećajima u ponašanju, neka je preliminarna procjena da mi negdje na mjesečnoj bazi imamo od 8 do 10 djeci sa ovom dijagnozom. Ovaj ponuđeni objekat zadovoljava sve prostorne kapacitete, dakle već je rađena jedna vrsta usluge od strane dječjih SOS sela do marta ove godine koju su oni prekinuli, ali koja je prostorno prilagođena, dakle ima mogućnost za smještaj i kadrova koji tu treba da borave 24 sata, jedan sprat je koncipiran tako da bude muški, drugi sprat ženski odjel, tako da vjerujemo da ova preliminarna procjena će zadovoljiti potrebe Tuzlanskog kantona. Vlada je prihvatila i tekst javnog poziva za kandidovanje projekata za dodjelu sredstava iz budžeta, koji će za cilj imati razvoj gradova i općina kantona. Za ovu namjenu osigurano je 2 milijuna maraka. Za razliku od ranijih projekata, ovaj put su sredstva namijenjena za sve jedinice lokalne samouprave na ovom području. Ovim javnim pozivom i programom Vlada Tuzlanskog kantona nastoji pomoći realizaciju projekata koji će biti implementirani u gradovima i općinama na području našeg kantona, a koji se odnose na izgradnju nove ili rekonstrukcije postojeće infrastrukture i infrastrukturnih objekata javne namjene, a koji se nalaze na listi projekata u programu javnih investicija Tuzlanskog kantona koji obuhvata planski period 2024-2026. godina. Javni poziv će biti u narednim danima objavljen na stranici resornog ministarstva. Gradovi i općine će moći aplicirati sa po 2 projekta. Odobreni maksimalni iznos neće moći biti veći od 300.000 maraka za jednu jedinicu lokalne samouprave.